mi smo u svom mandatu uradili više nego iko prije nas. Trenutna vlast nije ništa uradila u ovom mandatu. Ovakve izjave, složit ćete se, slušamo stalno. Ali kako znati da li određeni kandidat ili kandidatkinja govore istinu? Najčešće se iznose neistinite tvrdnje o političkim protivnicima, vjerujući i ne provjeravajući ovakve izjave. Birači mogu svoj glas dati kandidatima na osnovu neistina. Provjerite da li je izjava kandidata, odnosno kandidatkinje, autentična. A o lažnim izjavama i kako ih provjeriti smo govorili u jednom od prethodnih videa. Pa ponovite gradivo. Tvrdnje kandidata o tome šta su oni ili njihovi politički protivnici uradili za vrijeme trajanja mandata vrlo lako se mogu provjeriti na službenim stranicama gradova i općina. Mogu se provjeriti u budžetima, izvještajima i tako dalje i tako dalje. Ukoliko to ne želite raditi sami, realizaciju predizbornih obećanja možete pratiti i na Istinometu. Sumnjate na neki sadržaj koji ste pronašli u medijima, a nemate vremena ili ne znate kako provjeriti njegovu autentičnost, link pošaljite raskrinkavanju i oni će to uraditi za vas. Ukoliko sumnjate da je neka izjava netačna, možete poslati Istinometu.